Hvala Isus i Marija, eto, pozdravio bi sve mještane Piškorevaca. Zahvalio bi se svim udrugama, sponzorima, obiteljima, našim članova što smo uspjeli i ove godine organizirati ove 29. Piškorevačke sokake. Posebno bi se zahvalio i pozdravio sve naše gostujuće budove koji su nam došli pokazati tradiciju svojega mjesta. I želim vam svima lijepu i ugodnu večer na ovim 29. Piškorevačkim sokacima. E sad bih vam isto nešto htio reći. Evo kad pogledate ovu ljepotu našeg kuta, pa kad vidite kako lijepo najstariji i najmlađi član jedan od drugoga svoju. Pa nema ljepšega. Pa onda mi mlađi učimo starije, pa onda čestitamo jednim drugima, pa želimo sreću jednim drugima. Tako da smo mi danas odlučili, imamo dva člana koji danas slave rođendan. Naša Ivanka Brlošić, 73. rođendan. I naš Marka Tubić, koji ima 70. okrugao rođendan. Želimo je! Ovo je najmanje što možemo napraviti za njih. Ali od srca. Evo. Evo, sretan rođendan našim čestitkama.